sposobnosti. Znaš što znači ličnost? Da. To je ono što smo stvorili od života do sad, bilo kroz društvo, bilo kroz školovanje, bilo kroz našu profesionalnost, imamo sliku o sebi, ne znam. Da, da. Naša ja osobno. Ja sam ovo, ali uglavnom je to više ono od rođenja pa do sad, kroz društvo, kroz profesiju. Da. I... Koje je pitanje, zašto baš osobnost, jel? Kako? Zašto? Mora se pobjeći od toga. Malo. I to što bilo, ti kažeš. Bilo bi lakše kad ne bi toliko to doživljavalo. Bilo bi lakše kad ne bi sve to nosili stalno. Dolazi nam, ne znam, bilo šta oluje, ali nešto mi to tumačimo, evo je oluje, a ne doživimo je. Da. Dolazi nam osoba, mi kažemo čim sudim. A ono nije to, ono je nešto drugo. Da, da. Razumiješ? Zašto bježimo toga da isravno vidimo sve, ne uvijek protumačimo. Pa postoji razlog za to. Mislim, nisam ti previše filozofično, ali uglavnom svi problemi tu nastaju što je puno misli. Da, da. Ideja je da mi jesmo osobe. Po vedskoj filozofiji koju mi proučavamo, svaka duša je osobna, personalna. Mi nismo neka smjesa. Mi nismo samo kapljica u oceanu koja se onda stopi s oceanom. Mi smo uvijek osobeno biće. Mi uvijek imamo svoju personu, mi imamo uvijek svoju osobnost, svoju jedinstvenost. Takvi smo stvoreni i zato u ovom svijetu uvijek to tražimo. I uvijek ćemo se pokušavati ostvarivati kroz razne kemijske procese kao osoba. Mene ovo smeta, mene ovo čini sretnom. Dakle, ova kemijski proces je za mene ok, ova kemijski spoj je za mene nije ok. I zato to što ti kažeš, mi gledamo sve te pojave na osnovu kemijskih procesa koja se događaju u našem tijelu. Problem je u tome što mi to gledamo kroz tijelo, a mi nismo tijelo. Mi smo osobe, ovo tijelo nije osoba. Ovo tijelo je samo hrpa materije. I to znamo kad se tijelo raspadne, ono postane jednostavno dio čitave ove planete. Ali mi nismo to. Naša osobnost ne prestaje kada ovo tijelo prestaje. To je sad neka druga tema. To je više tema za neki sastanak gdje se govori konkretno o duši, tako da. Ovdje mi krećemo već od aksiona da smo mi duše, a ne ova materijalna tijela. I onda ljudi koji prihvaćaju taj aksion će pitati, ok, ako sam ja duša, a ne materijalno tijelo, zašto ovako ispaštam? Razlog je tome što mi moramo imati identitet. Nama je identitet apsolutno neophodan. Ali ako imamo krivi identitet, onda ćemo krivo doživljavati sebe i šta još? Sve ostalo. Onda sve doživljavamo krivo. U Vedama je rečeno ovako, 99% bolesti dolazi iz uma. Dakle, imamo, ovo je sve umom, svijest i podsvijest. 99% bolesti i problema i poremećaja dolazi iz uma. I razlog zašto imamo problem je krivo gledanje na stvari. Krivo gledanje na stvari znači krivi identitet. Ne možemo gledati krivo na stvari ako imamo pravilan identitet. Dakle, ako imamo problem, to znači da krivo gledamo na nešto i zbog toga nam to izgleda kao problem. Mi to doživljavamo u tijelu kao problem. Svačaš, neko ti kaže budalo i ti sada ako nemaš vlast nad sobom i nemaš znanje o tome tko si ti, ti se možeš uvrijediti. Ko onda strada? Ti. Sam sebe zapravo vrijeđaš. Sam sebi proizvodiš osjećaj uvriježenosti, osjećaj manje vrijednosti itd. itd. Zašto? Zato što krivo gledaš na čitavu situaciju, ti krivo gledaš na to da si ti tijelo, a oni uvrijedio tvoje tijelo. Što si ti tu imaš ljudi? To kada neko kaže, ne sviđa mi se, ne znam, farovi na tvojom BMW-u. I ti kako se usuđuješ, sve ćete razbiti? Što ti je čas, to je BMW, to nisi ti. Svačaš? Ako imaš potrebe kao BMW, i kad osjećaš glad, onda ideš na pumpu, nalit se ulja ili benzina, hoćeš profitirati od toga? Nećeš. Na isti način mi u ovom svijetu, mi smo duše i mi trebamo duhovnu hranu. Mi trebamo duhovno spajanje sa drugim dušama. Ali mi to radimo na krivi način, ja tebe gledam kao tijelo, ne vidim dušu i prihvaćam, pošto ne vidim dušu, vidim tijelo, ti mora da si tijelo. I zato se s tobom spajam na tjelesnom nivou. I zato kad ti uvrijediš moje tijelo, ja ću prihvatiti to kao da si uvrijedio mene. I obrnuto. I to je krivo gledanje na svijet. Ako ja gledam na tebe kao na dušu, kao prvo neću nikad imati potrebu da vrijeđam tvoje tijelo, kada govorim, evo kakav glupi auspuh ima taj tvoj auspuh. Evo vidi auspuh i svaki dan o tome pričam. To je poremećena osoba. Ako mi se obraćamo kao tijelo, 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 to znači da svi
Gledamo i na sebe i na druge na pogrešan način. Imamo krivi pristup, krivo viđenje, krivu percepciju. To znači da nam je svjesnost iskrivljena i zbog toga imamo problem. To je to. Eto. Jel od prilike odgovor? Mislim, znam da možda da neke stvari nisu skroz jasne, jer tu ima jako puno diskutirati o tome šta je duša, na koji način se mi nalazimo u ovom tijelu, kako smo došli do ovog stanja itd. Ali za sve postoji jako, jako logično objašnjenje. Ali sad ne možemo baš o tome, jer bi to stvarno trebalo sati i sati. Imamo ove knjige koje je napisao naš osnivač ovog pokreta, Prabhupada, njegove knjige, ako se ne interesira. Čitaj, on će ti objasniti sve te stvari. On je tu da nam da pravu viziju. Kad jednom uklonimo ove krive vizije o sebi, onda je pitanje o koju viziju da onda imam. Ako ja idem izmišljati svoju viziju za sebe, neću ništa bolje od ovoga napraviti. Jer to je sve što ja znam, imam svoj um i svoje memorije, to je sve što imam. I na osnovu tih materijalnih memorija, ja sve što mogu stvoriti je materijalnu viziju. I onda ću se prevariti da je moja materijalna vizija duhovna vizija, to je to sve što imam. I zato nam trebaju duhovnjaci, svete osobe, po čijem karakteru i ponašanju mi vidimo da su svete, nema prevare. Oni su kompletno transparentni, njihov život nema i privatni život. Oni uopće nisu zainteresirani za svoje tijelo. Samo za dušu i duhovno znanje. I takvog učitelja trebamo naći koga možemo stvarno vjerovati. Najvažniji korak u životu. Prvo osloboditi se ovih nečistoća, a onda prići duhovnom učitelju i reći čuj, ja sam sad tvoj, daj mi viziju, šta da ja uopće stavim sebi u glavu. Kako da dođem do prave duhovne spoznaje. I nema tu falsificiranja. On kad ti da viziju i ti je staviš u glavu, ako nisi sretan praktički istog momenta, možeš slobodno otići. Znači nisi na pravom putu. Svako ko god je došao u pokret Hare Krishna, jednom smo zaplesali pred božanstvima. Srce nam se rastopilo, pluća se raširila do drugog kraja svemira. I osjetili smo, rekli, to je to, ovo je to, mi dalje ne tražimo ništa drugo. E, ali onda krenu problemi, mi osjetimo da je to prava stvar, zato što taj duhovni nagon je iznad svih ovih smeća, iznad svega ovoga, iznad inteligencije, iznad ega, iznad svega toga je naša duša. I kada ona dođe u kontakt sa pravom osobom, kada dođe u kontakt sa Bogom, mi to odmah osjetimo. Ali to neće biti dovoljno ako nismo se očistili ovih stvari, zato što je ovo puno jače od te jedne male impresije. Mi dođemo u kontakt sa duhovnim znanjem ili sa Hare Krishna pjevanjem, maha mantrom i tako da mi smo u ovoj lijepo. Ali čuj, to je samo jedan mali trenutak. Treba to ponavljati da bi to postalo kao vožnja bicikla. To je sve što ja hoću sada. Ideja bi bila da mi stvarno prihvatimo duhovni život kao hej, mene drugo ne zanima, ja sam našao svoj džižu. Mene drugi put ne zanimaju, ovaj mi je najbolji, najuspješniji, tu se najviše nalazim, drugo mi ništa ne treba. Moramo vidjeti po simptomima, ako nema simptoma, radimo nešto krivo. Simptomi moraju odmah biti tu. Zato smo vidjeli, gospođa je odmah pokazala simptome, to nema samo. Jad. Neželjenost, nemoć, nesigurnost, ljutnja, to vam je dovoljno da vam je život kanalizacije. Dovoljno, ništa drugo ne morate imati. Nek vam je ovo samo 3-4, nećete uživati u životu. Nećete vam biti lijepi. I onda će vam biti krivi Bog i vrag i sve sotone ovog svijeta. A kad se ovoga riješite, onda shvaćate, kad sam sve ja radio. U 5 minuta, 10 minuta sve je otišlo. Pa ko je to onda radio? Ko se toga oslobodio? Jesam ja iscijelitelj? Ne. Vi ste to sve napravili sami. Imate svoj ventil, ispraznite loše ulje i stavite novo ulje. I motor će vam raditi kao novo. Čestim se motor, ako možda možeš napisati fraze, tipa ono kako početi, onaj... Može da ulje. Ok, na svaku od ovih fraza možete tapkati nekoliko krugova dok ne vidite da ima efekta, da se energija u tijelu, a vi ste odmah vidjeli, čim počnemo tapkati, odmah se energije šiftaju. Podsvjesni on će pokušati ubrizgati te kemikalije, vi ste to osjećali, ali kako idemo dalje, ono je podnošljivo, tako? I onda ste spremni se dalje suočavati s tim, tako? Da nije bilo tapkanja, a zaplakali bi ovdje rekao prste i odliča. To je prva. Iako imamo ovaj problem, i pod problem ćemo navesti
To može biti bol u tijelu, dakle,